Na stazi pješačenja do Jelengrada. Ovaj puta, prošli put je bio bicikl. Prilično je friško jutros. Nije ni čudo, kraj 11. mjeseca. Iako je sunce, kasnije će možda biti malo toplije, ali sada baš i nije. Pogotovo ovdje u hladovini. Sunce je tek malo iznad ovog brda. A do gore ima još dosta. Možda kilometar i pol. Sumnjam da ću danas sresti izletnike, jer friško je. Ni lišća nema više po drveću, sve je to otpalo. Uglavnom su razne šarene boje na tlu sada, tu i tamo jedno koje drvo da još ima nešto. Interesantno da sada, iako je kraj 11. mjeseca, ovdje ima puno više svjetla nego što ga ima kasno proljeće. Kasno proljeće, kad sam prolazio ovuda biciklom, ova staza bila je tamna kao tunel. Mrak, mrak, mrak. A sada, svjetlo. Ovo je to raskršće. Za Jelengrad skreće se ovdje lijevo. Ima i putokaz. Evo putokaz. Može pješice, može biciklom. Da vidimo ovdje. Ovdje sam već bio. I tu je sad ono ploča oznake Jelengrad. Ovo je sad zadnji dio puta nakon onog skretanja i tu poslije ovog proplanka pojavit će se stara utvrda Jelengrad. No sada ne čujem nikakve zvukove, dok proljetos nekakvi čudni zvukovi su se iz daljine čuli sve do gore, dok nisam otkrio da je u pitanju bio stoljetna zvijer koja me dočekala gore, koja je gledao zadnji putopis, zadnju reportažu, znao čemu je riječ, sada se ne čuje ništa, pa znači da nema.
Još 10 minuta. Evo sad kad je sunce došlo dosta visoko, u biti najviše što može u ovom dijelu godine, sada već lijepo grije. Mada sam zrak nije baš tako topal, još uvijek je malo čili atmosfera. Eno, ravno ispred vidi se Jelengrad.